S nama je u Novom danu svjetski stručnjak u istraživanju tumora i zaraznih bolesti, redoviti profesor na sveučilištu Goethe u Frankfurtu, trenutačno u Cambridgeu, Ivan Đikić. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, nastavno na ovaj prethodni prilog, pandemiju smo nekako ostavili iza nas, međutim, bilježi se sad s rujnom porast broja zaraženih i u Hrvatskoj nije ništa alarmantno, to je 300-tinjak zaraženih. Međutim, koje su naznake, što nas može očekivati na jesen i zimu? Mi smo znali da se virus neće ubiti, nestati, dakle on i dalje postoji. Ako je virus postoji, dalje je opasan, ali mi smo se promijenili kao društvo, kao pojedinci. Naš imunološki sustav je sada na jednoj značajno višoj razini, dijelom zbog toga što smo procijepljeni, dijelom zbog toga što smo prebolili bolest, tako da je pozitivno danas gledati kako možemo odgovarati na identično opasan virus. A prije 3 godine on je bio potpuno naivan za nas, nismo znali o njemu ništa i naš imunološki sustav ga nije mogao prepoznati. Tako da su predviđanja da osobe koje su u opasnim situacijama, starije osobe i bolesne osobe u teškim stanjima, pogotovo tumorska oboljenja, oni bi se trebali dodatno zaštititi, trebali bi brinuti o mjerama da budu manje eksponirani virusom koji se nalazi oko nas, a dodatno se i cijepiti sa ovim novim cijepivima koja će sigurno poboljšati odgovore toga što je napravljena sa novim virusima koji se promijenili u zadnje 3 godine. Je li vaša preporuka baš za skupine koje su doista više izložene, odnosno ugrožene od drugih, da se i dalje koriste maske? Pa, ja vjerujem da svako osobno može odlučiti što želi napraviti i kako se zaštititi. Imate ljudi koji nose maske i unutar svoje obitelji jer imaju strah i imaju potrebu da se zaštite. Druge osobe nemaju potrebu za maskom, ali imaju potrebu izbjegavati grupu. Tako da je to od pojedinca do pojedinca. Moja preporuka ljudima koji stvarno žele da se zaštite je da nose i masku u sredinama gdje ne znaju da li postoji netko zaražen, ako se nalaze u tramvaju, u javnom transportu, tada bi njima bilo važno da se malo sa većom sigurnošću zaštite. Dosta nas je zabrinula jedna statistika koja je stigla iz Amerike. Više je istraživanja rađeno vezano za oboljevanje od tumora, no prije teme same o toj statistici, evo, htjela bih naglasiti da, evo, govoreći o napretku znanosti i medicine u liječenju tumora, mislim da je svako od nas svjestan da je danas preživljavanje u puno većem postotku nego prije. Što smatrate trenutačno najvećim uspjesima? Nekad su neka maligna oboljenja bila terminalna, a sada znamo da ih je moguće izliječiti i imati kvalitetan život. Medicina je uspjela u tome da je postala puno preciznija u liječenju tumorskih oboljenja. Znači, danas tumorska oboljenja se liječe bolje, liječe se individualnije i to nije samo radi toga što imamo razvoj različitih vrsta terapija od kemo preko lijekova do imunoterapije, nego i radi toga što smo unaprijedili dijagnostičke metode od genetskih preko fenotipskih do markera, tako da danas možemo kombinirati dobru dijagnostiku, definiramo koje lijekove možemo koristiti i upravo radi toga uspjeh liječenja je značajan. I kad pogledate u zadnjih 10 godina, uistinu možemo reći da većina tumora solidnih, oni koji se najčešće pojavljuju, se danas mogu klasificirati kao kronične bolesti gdje možemo očekivati između 3 do 5 pa čak i do 10 godina proživljenje. A u isto vrijeme neki od njih su 100% izlječivi, kao na primjer tumori testisa. Tako da su veliki uspjesi zahvaljujući organizirajući sustava i zemlje u kojima je medicinski sustav integriran tako da se bolnice surađuju, da različite discipline surađuju od čak i palijativne njege pa do kirurga i onkologa, te bolnice i te institucije i te zemlje postižu puno, puno bolje uspjeha od onih gdje je još uvijek konzervativni stari način da jedan liječnik se brine o pacijentu bez suradnje sa timom.
Kada su znanstvenici govorili o tome, zvučalo je naime futuristički kad su govorili o pristupu da će u budućnosti sa naravno znanstvenim dostignućima da ćemo cjepivima moći sprečavati tumore. Mi sad već imamo tu mogućnost za neke vrste oboljenja. Evo primjerice, dostupno je cjepivo protiv HPV-a koji je uzročnik nekoliko vrsta tumora. Je li to na neki način budućnost liječenja? Jedna od budućnosti, jedna od tehnologija koja je izrazito važna za uspjeh u liječenju HPV, virus, papiloma virus koji se pojavljuje pogotovo kod djece kad se može prenositi kod seksualnih odnosa. Danas je postao standardan u mnogim zemljama, vidim da i u Hrvatskoj se povećava broj cijepljenih, i to dječaka i djevojčica, da spriječe ulazak tog virusa i da spriječe negativni učinak tog virusa prije nego što ga dobe prirodnim putem. I to je uistinu znanstveni rad Haralda Zuhausena, čovjeka koji je dobio Nobelovu nagradu, nažalost nedavno je umro, i to je bio njegov najveći dar, znanstveni dar društvu, da iz znanstvenog otkrića relativno brzo je došlo do stvaranja nove metode koja može zaštititi ljude od razvoja tumora. I sad nije samo razvoj virusnih, jer to radi se o virusima. Danas se sve više radi na tome da stvaramo cjepiva protiv neoantigena, novih antigena koji se pojavljuju na specifičnim tumorima svakog pojedinca. I tu su najveće očekivanja za budućnost. Mnoge kompanije rade na tim projektima. Kolege iz BioNTech-a u Mainzu su stvarno jedni od vodećih lidera. Radi se o tome da se izolira iz svakog pacijenta tumor. Iz tumora se izvadi 20 do 50 različitih antigena koje su specifični za tu osobu, i na temelju tih antigena stvara se cjepivo koje ciljano djeluje da bi uništilo te antigene, i onda se daje natrag istom pacijentu, i na taj način stvaramo vlastiti imunološki odgovor, imunološki napad na vlastite tumore. I to je uistinu, kad gledate teoretski, velika prednost u borbi protiv tumora. Normalno postoji jako puno izazova, očekuje se da u sljedećih 5 godina ćemo doći do rezultata nakon kliničkih studija. Međutim, kad gledamo, rekli ste, evo, dijagnostički postupci su sve bolji. Mislim, poželjno je da ako postoje maligna oboljenja da se dijagnosticiraju čim ranije, jer je time i mogućnost ozdravljenja veća. Međutim, zabrinjava ta statistika, zabrinjavaju ti podaci o sve učestalijem broju mladih oboljelih i ovih mlađe dobi, recimo do 50. godine. S čime to možemo dovesti u vezu? Nažalost, ti podaci su uistinu alarmantni. Radi se o ogromnom povećanju u zadnjem desetljeću. To je čak i bilo prije COVID-a, a sad zbog COVID krize biti će i još lošiji podaci radi toga što uistinu nismo se mogli brinuti o pravim metodama prevencije rane dijagnostike mnogih, uključujući mlade. I sad, zašto se to pojavljuje? Najvjerojatnije je različiti način života i vanjski faktori. Nije došlo do promjene u genomu, to sigurno. Prema tome, razlog su način života, stresne situacije, vanjski faktori, pušenje, alkohol, pretilost. Svi ti faktori danas epidemiološki su pokazani da su direktno povezani sa povećanim brojem tumora, i u različitim populacijama to se danas vidi kod mladih. I bila je jučer kolegica Ramljak, ona je stvarno lijepo elaborirala zašto je u Hrvatskoj povećan broj kod štitnjače, povećan broj kod testisa, povećan broj kod tumora dojke. I tu vam se stvarno, naprimjer kod tumora dojke, očigledno je jedan dio povezan i sa hormonalnim ili ulaskom hormona u naša tijela, u tijela mladih žena, ali danas više nije nikakvo iznenađenje kada vidite ženu od 30-35 godina da ima dosta agresivni uznapredovali tumor dojke, i to je realnost s kojom se moramo boriti. I zato je važno da danas ne samo da govorimo da žene nakon 50 godina moraju ići na ranije preglede, nego je preporuka da se ide i nakon 30 godina. Ultrazvuk, pregledi palpativni kod doktora, sve to može doprinijeti tome da što prije detektiramo i kod tih mladih osoba tumore, da onda i uspješno liječimo. Da, dakle, prevencija, a razloga vidite u nezdravom načinu života. Rado bi da prođemo dvije teme koje su trenutačno u Hrvatskoj, kada govorimo o medicinskim temama, itekako aktualna. Evo, anesteziologinja Sanja Ćosić potaknula je svojim javnim pismom o posljednjim satima njezinog zaručnika pozornost
na pravo svakog čovjeka da se uz što manju patnju suočava s terminalnom bolešću i da ne umire u nesnosnim bolovima. Navela je kako je ona morala moliti za morfij za umirućeg zaručnika u Šibenskoj bolnici. Jučer smo pitali i ministra zdravstva i rekao je da, to je pitanje dostojanstvenog i mirnog kraja života, ali i nedostataka u palijativi u Hrvatskoj. Zbog toga u tom smislu se i priprema jedan dio reforme. Koja je uloga morfija u medicini? Jasno je da postoje medicinski dozvoljene doze i postoji vjerojatno i mislim set drugih sredstava da se umiri bol. Prvo, u ovom slučaju radi se o uistinu žalosnom događaju. Kolega Krešo Crnogača je bio jedan vrhunski mladi ortoped i nažalost imao je bolesti. Bio sam dijelom, vrlo malim dijelom uključen i u taj slučaj, tako da znam i malo više detalja. Stvarno nije trebalo doći do ovoga i radi se ovdje ne o izoliranom slučaju da liječnici nisu dovoljno educirani ili nisu dovoljno vođeni, tako da imaju veću empatiju. Tu se radi o nedostatku empatije. Kad vidite da čovjek ima uistinu takve patnje, potrebe, opioidi su danas normalno medicinsko odobreno sredstvo koje se mora davati da pomogne pacijentima i uistinu ne vidim, ali stvarno ne vidim i ne, vani se to ne radi, ne vidim razloge da se u takvim slučajevima ne bi bilo malo više proaktivni i liječnici moraju shvatiti i stranu pacijenta i vidjeti kada je patnja neophodna da im se pomogne. Tako da u ovom slučaju je dobro da je kolegica Ćosić izišla van sa tom temom, dobro je da se o tom razgovara jer nakon nažalost ovog slučajeva, mnogi drugi bi trebali biti pomognuti na vrijeme sa metodama i sredstvima, opioidima koje imamo u bolnicama i koje su pristupačne. Da, nakon ovog slučaja, kako to obično biva kad se nešto naglasi u javnosti, zapravo imali smo val razno raznih osobnih svjedočanstava, ljudi koji su svjedočili kraju života svojih roditelja u velikim bolovima i tako dalje. Gospodine Đekić, još jedna tema o kojoj sam jutros razgovarala i sa povjesničarom tvrtkom Jakovinom, koji je jedan od potpisnika pisma koje je skupina članova Hrvatske akademske zajednice uputila političkim dužnosnicima. Naime, upozoravaju na praksu koja je po njima neprihvatljiva, dakle napredovanja visokih dužnosnika u akademskim zvanjima i na akademskim radnim mjestima tijekom obnašanja dužnosti. Traže da se to onemogući, naravno oni imaju pravo, ustavno, zakonsko, dakle imaju akademske ambicije, nije zabranjeno. Smatrate li, vidite li tu neetično da netko s pozicije moći, ministar primjerice, zahtjeva izbor u više akademsko zvanje? Ajte, u zrelim demokratskim društvima to je neprihvatljivo, ne samo neetično, nego je neprihvatljivo jer su te osobe u pozicijama moći. Kada imate moć, onda je nedopustivo u jednom demokratskom društvu da sami sebe promovirate. I nažalost veliki broj dužnosnika ministara je to napravilo u prošlosti i kolege iz Hrvatske, znanstvenici su to stvarno detaljno elaborirali i njima treba čestitati na hrabrosti jer je to nešto što je važno da javno se argumentira i potekne rasprava. Međutim, nažalost, naši političari su vrlo često ignorantni, oni ne prihvaćaju diskusiju i raspravu o ovoj važnoj temi, radi toga jer je kod njih još uvijek dominantna jedan način ponašanja gdje je ego, vlastiti interes, iznad nečega što je prihvatljivo sredini. I na taj način oni šalju vrlo lošu poruku mladima, jer i mladi više danas nemaju potrebu raditi jako puno ako ministar može postati docent, profesor na jednoj, na drugoj katedri, tri katedre. Tako da imate danas zbog tog ego drive-a, odnosno potreba da budu bolji među sobom političari, onda se oni pokazuju s time ko je akademski školovani, iako su te titule vrlo često prazne, jer iza njih ne postoji stvarni i teški rad, to vam stvarno urušava sustav. I zato bi bilo uistinu vrijedno da javnost, da mladi i da cijela znanstvena zajednica pokrene tu temu više prema vladi i prema političarima, da se to prekine. Imate slučajeva koji možda su djelomično bili opravdani, ali svaki odgovorni ministar je trebao povući ili promociju ili pričekati dok završi sa svojim političkim životom i onda se vratiti u akademski
život, gdje hoće raditi s mladima, gdje hoće stvarno napredovati u karijeri, to bi bilo puno bolje. I zato za zrelost hrvatskog društva mislim da bi to bio jedan pravilan put i za političare. Gospodine Đikić, hvala vam puno na razgovoru o cijelom setu tema u Novom danu. Hvala i vama na pozivu.